Danas imamo svečano otvorenje našeg dvorišta, realizirano u projektu Oaza sretnog djetinjstva, druga faza, u suradnji sa Riječkim programom lokalnog partnerstva. Prošle godine smo započeli projekt uređenja dvorišta, a ove godine smo ga dovršile. Napravljeno je jako puno posla. U odnosu na prošlu godinu, sada smo dovršili gornji dio dvorišta, a prošle godine smo postavili multifunkcionalnu spravu, oslikan je i uređen ovaj zid u dužini od 50 metara. Oslikavala je Udruga za bolji svijet, volonteri. A ove godine smo imali za cilj dovesti vodu na vanjski prostor, što je učinjeno. Montiran je ovaj preljepi kamen zdenac, kupili smo gumu sa prskalicom za poljevanje, tako da ćemo moći održavati hortikulturalne površine urednim i lijepim, jer je uloženo puno truda od strane i roditelja, građana i nas, u toku sadnje i donacija cvijeća i općenito uređenja dvorišta. Održane su ove godine dvije radne akcije, u ukupnom angažmanu oko cijelog projekta u ovoj drugoj fazi sudjelovalo je 60 volontera. Odrađeno je 350 radnih sati i ukupna vrijednost projekta je 45.000 kuna, od čega je grad sudjelovao sa 24.360 kuna. Ove godine u drugoj fazi smo dovršili dvorište u smislu što smo dobili donaciju paleta i od njih su vrijedni roditelji na radnim akcijama iskrojili, montirali i sastavili klupe, stolove za igru djece na vanjskom prostoru. Kupljena je kućica, dvije klatilice za igru djece. Evo, to je bilo ove godine i dovršeno je oslikavanje zida. I eto, na opće zadovoljstvo svih, a najviše djece. Želimo doista da djeca imaju jedno lijepo okruženje u kojem će se osjećati ugodno, u kojem će se igrati, družiti i da to zbilja bude oaza sretnog djetinjstva, što i je. Počeli smo daleke 2005. To je bila ideja mog bivšeg kolege, mog bivšeg šefa, gospodina Dušana Širole, u kom je zamišljeno da građani sami prepoznaju određene potrebe što bi trebalo urediti, dakako radi se o javnim gradskim površinama u vlasništvu grada Rijeke. Urede određene šetnice i dječja igrališta, a 2008. su nam se pridružili i dječji vrtići. Tako da od 2008. ako se ne varam, kroz lokalno partnerstvo uređeno nekih 10 dvorišnih prostora vrtića. To je prilika da građani vide ono što možda mi kao grad ne vidimo najbližim očima. Oni znaju što im treba, prijave projekt i svojim volonterskim radom uz pomoć donatora i uz određenu financijsku pomoć grada kao institucije koja stoji iza toga, urede površine, da li za naše najmlađe sugrađane, da li za stariju životnu dob. Nevažno, važno je da svi na kraju uživamo u tom projektu, i djeca i odrasli. Mislim da je to i jedini projekt u Hrvatskoj koji omogućuje baš i fizičkim osobama. Nije potrebno da postoji nekakva udruga ili da ste pravna osoba da bi se prijavili na ovakav projekt. Postoji povjerenstvo koje ocjenjuje te projekte sukladno određenim kriterijima i u principu evo svake godine se realizira 8 do 9 projekata. Ja sam jako zadovoljna, nekako kada dođete na otvorenje, ovih ne otvaraju svi svečano, ali dječji vrtići da. I kad vidite od čega su stvorili nešto, neki put je to od ničega, neki put se uređuje nešto postojeće, lijepo vam je, osjećate se i vi da ste kroz njihov uspjeh i vi postigli određeni uspjeh. Mislim da grad Rijeka može biti ponosan na ove projekte.